Danas ću vam govoriti kako ćete uz jednostavne prirodne lijekove, specijalne napitke u potpunosti početi kontrolirati razinu inzulina u vašoj krvi tijekom samoga spavanja. Čak ću vam dati 7 preporuka, napitaka i ostalih nutrijenata koji će vam značajno pomoći da ovaj problem rješavate na prirodan i siguran način. Kvaliteta sna i stabilnost šećera u krvi usko su povezani. Osobe koje pate od dijabetesa, preddijabetesa ili inzulinske rezistencije često se suočavaju sa problemima poput buđenja tijekom noći, čestog mokrenja, umora, nervoze i nesanice. Mnogi ne znaju da upravo ono što konzumira prije spavanja može imati presudan utjecaj na ove simptome. Tijekom noći tijelo mora funkcionirati bez unosa hrane i glukoze, što često traje 12 do 14 sati. Kada rezerve šećera padnu, tijelo oslobađa kortizol i adrenalin, hormone stresa, kako bi povizio razinu glukoze u krvi. Ovi hormoni međutim ometaju san i doprinose metaboličkim poremećajima. Uz to dehidracija koja se javlja kod visokih razina glukoze dodatno povećava koncentraciju šećera u krvi i stvara začarani krug. Srećom, postoje mnogi napici koji vama mogu to zapravo sprječavati prije nego što odete spavati. I većinu ovih napitaka i prirodnih lijekova ćete konzumirati sat ili pola sata prije samoga spavanja, jer ćete početi kontrolirati inzulin i kortizol i daćete sebi šansu kvalitetnog spavanja i stabilizacije šećera u krvi. Moja prva preporuka je napitak Psyllium ljuskica. Ovo je napitak za snižavanje šećera u krvi, sastojci 200 ml kefira, pola male žlice đumbira u prahu, 2 male žlice Psyllium ljuskica, 1 mala žlica prehrambenog nutritivnog kvasca. Priprema i konzumacija. Sve sastojke promiješajte u čaši, dobro pomiješajte i ostavite 5 do 10 minuta da Psyllium nabubri. Pijte navečer, idealno 1 do 2 sata nakon večere. Napitak može se konzumirati svakodnevno i ovo je jedan od onih izvanrednih napitaka kada uz pomoć kefira, kada uz pomoć Psyllium ljuskica u potpunosti počinjete kontrolirati razinu šećera u krvi, što znači kad pojedete već nekakav obrok i popijete ovaj sami napitak, vama inzulin puno brže počinje padati u krvi, a to je itekako želite prije samoga spavanja. Moja druga preporuka će se odnositi na, nećete vjerojatni, jabučni ocat i sami celonski cimet. Kombinacija jabučnog octa i cimeta djeluje kao snažni prirodni regulator šećera u krvi. Jabučni ocat sadrži octenu kiselinu koja poboljšava osjetljivost na inzulin, dok cimet usporava probavu ugljikohidrata i poboljšava glikemijsku kontrolu. Priprema. Pomiješate 1 do 2 žličice jabučnog octa i prstohvat celonskog cimeta u 200 ml mlake vode. I ovo možete konzumirati isto tako otprilike 30 do 60 minuta prije spavanja. Ne može biti jednostavnije, jabučni ocat, celonski cimet, kupite u dućanima zdrave hrane, tražite uvijek krasni organski proizvod, popijete recimo prije spavanja, vaša razina šećera počne rapidno padati. Nećete vjerovati, moja treća informacija će biti vezana uz jedan izvanredan čaj koji se naziva čaj od kamilice, a vi ga itekako dobro znate. Osim što djeluje umirujuće, kamilica ima pozitivan učinak na razinu glukoze u krvi. Istraživanja su pokazala da redovito konzumiranje čaja od kamilice može pomoći u zaštiti beta stanica gušterače koje proizvode inzulin, te snižava razinu kortizola, hormona koji remeti san i povisuje šećer. Priprema. Prelite jednu vrećicu ili žlicu suhe kamilice sa 200 ml kipuće vode. Ostavite 5 do 10 minuta, čaj procijedite, pijete ga opet sat vremena prije spavanja. Ko bi rekao, čaj od kamilice je jedan prirodan način uspavljivanja i kontrole razine šećera u krvi. Postoji jedan izvanredan napitak kojima sam već na mom kanalu uživo pravio recept prije par godina, a on se naziva zlatno mlijeko. U zlatnom mlijeku kombiniramo začine kao što su đumbir i kurkuma sa recimo badimovim mlijekom ili sličnim vrstama mlijeka u kombinaciji često sa malo bibera i onda možemo ovaj napitak, krasan napitak praviti za sprečavanje razine šećera u krvi i samo uspavljivanje. Zlatno mlijeko je tradicionalan ajurvedski napitak od kurkume i đumbira u toplom biljnom mlijeku. Kurkumina aktivna tvar u kurkumi ima snažna protuupalna i hipoglikemijska svojstva, dok đumbir dodatno podržava rad gušterača i metabolizam. Priprema. U 250 ml bademovog ili zobenog mlijeka zagrijte pola žlice kurkume, četvrtinu žličice mljevenog đumbira, prstohvat crnog papra,
i po želji malo cimeta ili meda, ako nije kontraindicirano. To jednostavno pijete, moji dragi gledatelji, prije samoga spavanja. Imate i džumbir u prahu, kurkumu u prahu, možete dodati i celonski cimet. Uvijek morate staviti malo bibera unutra, jer biber vam aktivira čak do 2000 puta jači utjecaj kurkume u tijelu. Ja ga osobno obožavam, redovito konzumiramo ga, napravite krasan napitak, isto sat vremena prije spavanja, lijepo ga popite i nešto što se naziva čudesno zlatno mlijeko, može nas značajno pomoći. Evo još jedna informacija koju veliki broj vas nikada u životu nije čuo, a biti će utjecaj aloe vere na prirodno uspavljivanje i smanjivanje razine šećera u krvi. Aloe vera poznata po svojim ljekovitim učincima na probavni sustav, ali njezini polisaharidi imaju pozitivan utjecaj na rad beta stanica gušterače. Redovita konzumacija soka aloe vere može pomoći u smanjenju glukoze i poboljšati funkciju inzulina. Doziranje. Jedna do 2 žlice čistog hladno prešanog soka od aloe vera bez dodataka u čaši vode, recimo opet tako prije samoga spavanja možete konzumirati. Kupite aloe veru, imate čak i sokove, popijete prije samoga spavanja. Kontrola šećera, moji dragi gledatelji, i krasno uspavljivanje. Ovo je moja 5. preporuka, ja vam 6. preporuka, moji dragi gledatelji. Postoji jedan od najjačih prirodnih lijekova za kontrolu inzulina, a on se naziva berberin. Berberin je bioaktivna tvar dobivena iz korijena biljke koja se naziva žutik. Klinička istraživanja pokazuju da berberin djeluje gotovo jednako učinkovito kao metformin, standardni lijek za dijabetes tipa 2, ali bez nuspojava. Priprema: koristite gotove čajne vrećice berberina i pripremite čaj od sušene kore biljke. Piti jednom navečer uz nadzor samoga stručnjaka i to je genijalna situacija. Isto tako, i aloe vera, i džumbir, i kurkumu, i celonski cimet, i puno tih samih prirodnih lijekova možete kupiti i u drugim formama. Bez problema, mogu biti u kapsulama, čajevim, tinkturama i sl. Evo, berberin možete ga piti kao čaj, ali ako želite možete ga bez problema kupiti kao dodatak prehrani u obliku same kapsule. Konzumirajte ga prije samoga spavanja i to će biti izvanredna situacija. Moja 7. preporuka će danas biti nevjerojatno bitna. Govorit ćemo o mineralu koji se naziva krom. Krom je esencijalni mineral za metabolizam glukoze. Djeluje kao kofaktor inzulina, što znači bez dovoljno kroma inzulin ne može pravilno otključati stanice za ulazak glukoze. Dodatak prehrani kroma može poboljšati glikemijsku kontrolu, posebno kod osoba sa inzulinskom rezistencijom i dijabetesom tipa 2. Hrana bogata kromom: brokula, zob, češnjak, batat, grožđe, poribuk, avokado, cjelovite žitarice, organska govedina, jagode, kruške i prehrambeni kvasac. Preporučene dnevne doze kroma se temelje prema potrebama zdravih osoba. Zbog toga morate razmišljati, ako imate druge bolesti, a posebno dijabetes, da će vaša preporučena dnevna doza biti puno veća. Ovo su preporučene dnevne doze za odrasle od 19 do 50 godina. To će biti 335 mikrograma za muškarce i biti će 25 mikrograma za same žene. Međutim, navodimo, svi koji već imate rezistenciju na inzulin, dijabetes, vaše potrebe će biti puno veće, pa ćete ih morati uzimati. Isto tako možete konzumirati hranu bogatu sa kromom prije samoga spavanja, super, ili uzmete dodatke prehrani od kroma i on je jedan od ključnih razloga da nećete dobiti inzulin. Ali to nije sve za današnju emisiju, moji dragi gledatelji. Želim vam preporučiti još 3 senzacionalna prirodna lijeka protiv nastanka dijabetesa. Prvi će biti francuski grah, na latinskom Phaseolus vulgaris, a hrvatski naziv je zeleni grah ili mahuna. Zeleni grah, osobito osušene mahune bez sjemenki, koriste se u tradicionalni prirodni lijek za snižavanje razine glukoze u krvi. Sadrži spojeve koji djeluju inhibitorno na enzime koji razgrađuju ugljikohidrate, čime smanjuje glikemijski indeks hrane. Preporučena dnevna doza 1 do 2 šalice čaja od osušenih mahuna dnevno, a ovo je recept za čaj od mahuna zelenoga graha. 2 žlice osušenih mahuna graha bez sjemenki, 5 decilitara vode, kuhati 15 minuta na laganoj vatri, procijediti i piti ujutro i navečer 30 minuta prije obroka. Moja druga preporuka je guar guma ili na latinskom Siamopsis tetragonoloba. Hrvatski naziv je guar guma ili indijska rogača. Guar guma je vlaknasta tvar dobivena iz sjemenki biljke guar, koja se koristi kao prirodno sredstvo za usporavanje apsorpcije glukoze. Budući da je topljiva vlakna formiraju gel u probavnom traktu, usporavaju prolazak hrane,
što dovodi do sporijeg porasta šećera u krvi nakon obroka. Preporučena dnevna doza je 5 do 10 grama praha guar gume dnevno, podijeljeno u 2 do 3 doze. Način upotrebe. Evo je moj napitak sa guar gumom. Pola čajne žličice guar gume oko 2 grama. Pomiješati sa čašom vode ili prirodnim jogurtom ili kefirom. Piti 15 do 30 minuta prije obroka i nikako ne kombinirati sa lijekovima. Napomena, početi s manjim dozama zbog mogućih probavnih reakcija poput nadutosti i plinova. I moja treća preporuka je jambul ili kumini, na hrvatskom jeziku crni šljivić ili indijska šljiva. Jambul, osobito sjemenke, stoljećima se koriste u ajurvedskoj i unani medicini za liječenje dijabetesa. Aktivne tvari sjemenke pomažu u regulaciji inzulina i snižavanju šećera u krvi. Djeluje kao antioksidans te štiti gušterač od oksidativnog stresa. Preporučena dnevna je doza 1 do 3 grama praha od osušenih sjemenki jambula 2 puta dnevno. Evo moj recept za čaj ili napitak od jambul praha. 1 čajna žličica praha jambul sjemenki pomiješati sa mlakom vodom i dodati u biljni čaj. Piti 30 minuta prije doručka ili večere. Francuski guar guma i jambul predstavljaju snažna prirodna sredstva koju mogu pomoći u kontroli šećera u krvi, smanjenju apsorpcije glukoze i poticanju pravilnog rada gušterača. Kombinirani sa uravnoteženom prehranom, tjelesnom aktivnošću i stručnim nadzorom mogu biti vrijedan dodatak terapiji dijabetesa tipa 2. Ajmo, molim vas ovdje jako dobro mi zapamtite, moji dragi gledatelji. U sve ovo, kada počnete redovito prakticirati režim prehrane koji se naziva isprekidani post, uzimanje super kvalitetnih dodataka prehrane ili ovih napitaka, vi ćete na prirodan i siguran način kontrolirati razinu šećera u samoj krvi. Uz pravilan izbor hrane, dodavanje korisnih prirodnih sastojaka poput psilijuma, kefira, džumbira i nutritivnog kvasca može biti jednostavan, ali snažan korak prema boljoj kontroli šećera. Napitak koji smo predstavili bit će vam jako dobri za dugoročno vaše zdravlje i vjerujte mi, moji dragi gledatelji, dijabetes je jedna od najgorih bolesti modernog čovjeka, u rapidnom je porastu. Nažalost, mi živimo u vremenima kada nemamo niti trunke edukacije što je zdrav način života i kako se prirodni lijekovi koriste u kontroli bolesti. Jednog dana kad to naučite, onda nećete nikada dobiti dijabetes. Dijabetes se smatra kronična bolest koje uvijek se treba kontrolirati sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima. Nikako ne sa lošim načinom života ili neznanjem što je zdrav način života i korištenjem kemijskih sintetskih lijekova 5, 10, 15, 20 godina. Vjerujte mi na riječ, ako krenete sa tim putem i redovitom unosom kemijskih sintetskih lijekova dugi vremenski period, situacija će biti sa vremenom sve lošija i lošija. I zato na vrijeme prepoznajte rane znakove bolesti, na vrijeme počnete razmišljati o zdravom načinu života i počnete konzumirati ove prirodne lijekove koje sam ja preporučio i mislim da oni itekako mogu pomoći kod ove situacije. A moji dragi gledatelji, htio bih vam još reći, ako vi znate bilo kakve informacije o liječenju samoga dijabetesa, molim vas dole ispod video zapisa pišite, pomozite nekoj drugoj osobi, a ako želite saznati puno više o samom dijabetesu i prirodnim lijekovima za dijabetes, molim vas pogledajte ovaj moj video zapis ovdje. Ja sam na ovom kanalu napravio sigurno 200 video zapisa o prirodnim lijekovima za dijabetes, jedan od njih je ovdje. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!